Dobar dan i dobrodošli na još jednu epizodu Liderova podcasta. Kad u Hrvatskoj govorimo o autima, gotovo je nemoguće ne sjetiti se barem troje ljudi. Jedan od njih je danas s nama, njegovo ime je Jura Šebelj, mislim da puno više od toga ne trebamo mi reći. Jura, dobrodošao u goste. Bolje vas našao. Ovaj, pa evo, ko što ono inače volim s gostima napraviti, idemo od početka. Danas te znamo ko stvarno raznolikog čovjeka koji je uključen u više manje puno sektora i rad, bavi se s puno stvari, ali kako je u biti krenula tvoja ljubav prema automobilima? <laughs> sad da razmišljam, moram se vrati 47 godina u Ripec. <laughs> nije, gle, kad si klinac, uzmeš autić i sad igraš se s njim. Ne? I to ti je to. To se tako krene. Ne možeš se više od toga ljepiti. Da, samo što je ono, razlika vjerojatno što kad Neko... ja krenem u auto, nije baš ista vožnja kao kako si ti vozio prije. Dobro, igraš se s autićima ja ću ti reći ovako. Na... Dakle, došao ti je moj stric, od mog starog brata, je živio u Švicarskoj, dan danas živi. I došao mi je mali gokart. on sam ti ja s tim gokartom, dok ga nisam rastavio, sastavio, udario. Imao ručnu kočnicu i ta, već kao klinet sam se okretio pod ručnom i to bi bilo sve na svijetu. Imao sam tri godine, uh, prije sam se okretio pod ručnom nego što sam trčao kak spada. <laughs> Ali to mi je super mi je osjećaj taj bio. I onda je to na, jednostavno se nastavilo. Kretanje kroz prostor na kotačima mi je divno. Ja. Što se vidi iz priloženog, barem po ovim starijim snimkama, ali i danas zapravo u nekim formatima kad zvijezde počnu vrištat. <laughs> A ne, dobro, možda, možda, sam poznati po emisijama, po autoemisijama, uh -huh. e, međutim i dalje se aktivno bavim automobilizmom, tako da... Na kojoj razini se danas baviš sa Prvenstvo Hrvatske u reliju. Uh -huh. Dakle, uzeo sam onako, malo sam prije sam išao više van, ali sam malo onako rekao, ok, ajmo sad malo to staviti pod kontrolu, zato što vrijeme i novac u jednom trenutku onako jednostavno odlepršaju i onda to može biti problem. Patim na drugim područjima. Sad ću te jako like pitati jer ja stvarno u svijetu ovaj, profesionalne vožnje auto i stvarno nemam nikakve veze. Ali evo ja se sad sjednem u samoboru auto i dolazim tu do Zagreba. To je jedna vrsta vožnje, ja znam šta me čeka, to je jedna lagana ruta i tako se i vozim. Kako to izgleda kad se staneš, kad, kad uđeš u mašinu koja je stvorena da te vozi na puno drugačijoj ruti nego što se ja vozim od samog do Zagreba? Kako Misliš, izgleda ta vožnja? Kakva je vožnja? Pa, ne znam kako kak bi ti to opisao zapravo. To je ti kad se baviš tim sportom, zapravo ti, autom, ti zajedno s automobilom postaješ jedno te isto. Ne? Mm -hmm. Znači, sad da ja tu te, tebi puls ode, meni je, mi smo mjerili na između 160 i 170. Ti u tim trenucima kad to radiš, ne znaš ni ko si, ni šta si, od kuci, s koje si planete. Samo si unutra isključivo u tome. Ja vjerujem da je slično u nekim drugim sportovima. Mm -hmm. Znači, tipa kad si u boksu, kad si u, to, to su ti takozvani adrenalinski sportovi. To je, kad ti to jedan put uzme i kad to jedan put osjetiš, onda je to onak, doživotno, si zaražen s tim. I onda idemo ponovo, naravno da idemo ponovo, jer ja znam š kakva sreća me tamo čeka. Ne. E, jesu to, jesu opasni sportovi, e, međutim ako uspiješ koliko toliko eliminirati, mi nismo budale Automobilizam ljudi e, ne povezuju zapravo sa bavljenjem nejakim sportom. To je zaista baljnje sportom. Međutim, na više razina. Ti u tim, na tim razinama imaš e, fizički... Mora, moraš biti izra, izgrađen dobro. E, moraš biti relativno lagan. Ne smiješ imati sto i kusur kila, jer ćeš biti definitivno spor. I onda moraš raditi tu. Automobilizam je 90% se sve nalazi ovdje u glavi. Mm -hmm. E, i sada onaj komisiji, aha, to je onaj sport, gdje ti stisneš gaz daske i ti si budala i sad ti to prođeš i ti pobjediš kao u filmovima. Nažalost, ne. Ovdje se radi zapravo o vještini. Upraven Možemo to. pričati o borlačkim vještinama. Najbliže bi rekao da, da, da bi automobilizam bio kao neka borlačka vještina ili nekakva uh, tipa gimnastika, uh -huh. karate. To je ono ti si u adrenalinu i ti ako dobro sam sebe nađeš na, na toj razini i ako si dobro osjećaš u tome, onda ajmo reći da na neki način imaš talenta pa onda rado možeš puno napraviti. Još. Ali tu treba puno, puno raditi. Da. Baš si ovaj bio pričao o adrenalinu. Mene je taj osjećaj, mi se ja se prije bavio s borelečkim vještinama, opet kažem na puno amaterskoj razini, ali taj osjećaj kad te adrenalin preuzme i u tom trenutku se izgubiš. Drugo je kad se to dogodi, a da se s tim ne baviš. Na primjer, zna se u Hrvatskoj sto puta dogoditi, neko stisne gaz prejako na nekoj običnoj cesti i on sad misli da on kuži šta znači voziti profesionalno, ali u tom trenutku totalno zabravi. U profesionalnom svijetu to se ne smije događati u profesionalnom svijetu nema šanse ja mislim najvažnija je stvar da, da znaš kako funkcioniraš kao osoba pod adrenalinom ti moraš upoznat samog sebe mm -hmm. recimo kad vozim utrku onda znam da sam recimo se sad sam imao prvu utrku prije tri tjedna smo vozili u karlovcu na istim brzincima kao i verc mm -hmm. znam da nisam vozio tri mjeseca trkači auto mm -hmm. i znam da sam to ja zovem drven i treba mi, cijeli dan mi treba, prvo da slušam suvozača, ja i suvozač se vozikam po cestama, da ja uopće njega po, počinjem slušat, mm -hmm. meni treba cijeli dan. Prvi dan kad, kad se vozikamo u serijskom autu, opće, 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 opće ne rezoniram. No, on meni čita zavoje, ja onak, isus, pošta, ok, idemo na kao, idemo stati, idemo na kao. Čovjek se uvijek, nažalost, mora vratiti u to. A kad sjedimo u trkači auto onda mi treba da moja kičma počne spoznavat klizanje automobila, ono, dođeš na, ne znam, 120 sat, baciš auto u zavoj i auto počne nekontrolirano klizati onak, Jura, Đuro, šta se događa, daj vozi auto, mm -hmm. ne? I onda to napraviš jedan put, drugi put, treći put, peti put i onda drugi dan se tek počneš vraćati ti u to. Mm -hmm. Tebi treba puno, puno, puno treninga. To nije sad ja dođem tu i sad ja jurim s autom. ne, To su osjećaji I zato ja, recimo često odem u Skandinaviju, mm -hmm. volim, imam svoju grupicu ljudi, volim svoju ovoga, tu malu sektu, odemo gore, vozimo se isključivo po ledu. Ok. Samo po ledu, cijeli dan se vozimo samo po ledu gdje su najgori mogući uvjeti, gdje se jako kliže, i onda dođeš ovdje, vratiš se na asfalt, e onda... Onda tvoj mozak i tvoja kičma i tvoja guza osjeti taj automobil, to onda, to onda funkcionira sve bolje i bolje. Mislim, pričamo o tome da nije to divljaštvo, mm -hmm. nego ti moraš izgraditi savršeni osjećaj za, za, ovoga, za automobil. Kao recimo da nogometaš ne igra, ne igra nogomet tri mjeseca. Ajde, odi, odi sad moj, ne znam ko si, šta si, pa pucaj po golu. Onda bi, da bi svaki put mogao pogoriti gore u rašlja, mi se čudimo 40 puta, 40 puta gore, oš u stativu, može u stativu. da. Ali on ima svaki dan loptu. I ono što je najvažnije, on to voli. Mm -hmm. Ti ako ne voliš, to čim se baviš? Ma joj džabe, on to voli. Ja recimo obožavam voziti auto i kad bi mogao. samo u životu, samo da vozim trke svaki dan, to bi bilo nešto najljepše na svijetu. To je Ta jedno... ljubav je toliko velika znači. Pa nije, nije to ljubav, to je igra. Znači, ono, sa, ajmo se sad vratiti nazad. 47 godina u rikverc Ja još uvijek osjećam istu sreću kad sam imao tri godine da se okrenem područnosti i malim gokardom, mm -hmm. i imam istu sreću kad se danas okrenem područnom. Meni je to divno. To je zakon. I, samo treba, samo treba nać sebe... Meni je problem što ja bih volio da je to s nogometnom loptom, ili je puno jeftinije. Ne, me, ja imam problem, to je s autima. <laughs> e, to me baš zanima. Ja sam inače išao i u osnovnu i srednju školu s Martinom Kodrićem koji je krenuo sa, sa gokartom, danas vozi, ne znam šta je, neće se zeznuti, ja mislim da je i dalje McLaren. Uh, ja se sjećam, on mi je pričao kad smo još klinci bili, koliko novaca je zapravo puno ode, pogotovo i u gokartu. I da. Da, da, ti često i, i, kad osvojiš nagradu, ta nagrada ti pokriva eventualno troškove, to jest koliko si, koliko si uništio to vozilo, toliko ćeš vjerojatno dati od te nagrade. Ništa. U Hrvatskoj je u Hrvatskoj baš ništa, mi nemamo nagradne fondove. Da. Kad pobijediš u Hrvatskoj, moraš, se, moraš biti pokriven od strane sponzora ili ako si sam po sebi mm -hmm. bogat, ovoga, to da. Naš sport ovdje u Hrvatskoj je, neću reći da je na niskim razinama, ali na razinama a, osobnog sponzorstva. Onako koliko sam sebi možeš odvojiti sa strane i da možeš potrošiti novce. Ja moram reći da to nije ulaganje. Okay. Mnogi ljudi do, dođu s krivim a, pretpostavkama. Aha, sad ću doći, ja ću uložiti u automobil, ne, ti ćeš potrošiti u auto. Ti ćeš potrošiti i onda ćeš ti to nešto napraviti. Mi imamo malo publike, publika to ne bude vrednovala, mediji to ne budu vrednovali, postoje druge jeftinije varijante, načine, jeftinije varijante marketinga i to ako odeš negdje i pobjediš Vjeruj mi, niko ti sutra na cesti ne bude rekao brao majstor, imat ćeš možda tapšanje po ramenu, ako si napravio nešto strašno na, ovoga, na tom natjecanju po pitanju nekog prolaska, preleta, razbijanja ili nečeg slično. To mora ostati i zato čovjek mora naći jednu granicu, to mora ostati do, jednog, do jedne granice osobnog zadovoljstva, posao, obitelj ili normalan tvoj život ne smije patiti radi toga. E, to je, to je problem i tu je granicu jako teško naći. Jel te ponese? Jasno. Prvo si krenuo sa automobilima, ali danas si napravio ono, zavidnu novinarsku karijeru. Dosta si aktualan u medijima, što možda za čovjeka tvog kalibra koji se bavi s tim stvarima možda ne bi bilo toliko očekivano kao za nekog koji je radijski televizijski voditelj. Koji šta hoću reći? Pa mene je novinarstvo od uvijek zapravo interesiralo. Odnosno, interesirala me ta nekakva ono, bit krajnja a to je zapravo najvažnije kod novinarstva ne? Uh -huh. i pošto volim automobile ja sam je rekao ja bih volio biti automobilistički novinar ja bih volio voziti nove aute mene uvijek iznervira kad pre se proizvede neki novi auto, velim, zašto su ovo napravili? Šta su ovdje radili? Pa čekaj malo, je ovo neki homo sapiens vozi? E, ili recimo, gledaj, ovo su dobro složili, ajmo sad, ajmo sad malo pričati o tome, ajmo ući u bit toga, ajmo pričati o istini svega toga. Ne? I m, sa novinarstvom sam se bavio još deve, od 99. godine, sam onak lagano počeo, mm -hmm. međutim, išao sam u privatne vode poduzetništva i nisam, nisam vidio... Nisam sebe vidio financijski unutra. Mm -hmm. Zato što smo jako malo tržište. I nisam vidio da bi mogao da bi mogo tu nešto doprinijeti. To su bili već, imali ste, ne znam, prije 20 godina tipa, imali ste, ne znam, autoklub, imali ste onda nekada, šta je bio, autobilt je bio, automotor sport i tako dalje. To su bile nekakve redakcije i to, to, je jedna ovako isto sekta, sekta ljudi koja se s tim bavi, zajedno sa zastupnicima na, na, na hrpi i nisam, nisam sebe mogao pronaći unutra dok se nije počeo razvijati YouTube, odnosno do razvoja, do razvoja samog videa. Znači to je za tebe bila prekretnica? To je bila jedna prekretnica, da, definitivno. Da. Zato što YouTube, pardon, uh -huh. YouTube određuje što se, što se gleda, a što ne. Znači to je jedna, ajmo reći, demokracija uh, na internetu. Uh -huh. Ako si ti nešto dobro napravio, odlučuje publika a ne neko ko veli a o, meni nije dobro naš glavni urednik da. nema glavnog urednika glavni urednik su, su... je publika Znači, karijera je počela zapravo u tom nekakvom... Danas tebe zove auto-influencer. Ne znam te to nervira. Puno ljudi iz nekog razloga baš smeta kad im se kaže da su influenceri. Pa mislim da o, to kad kažeš da te smeta je onda si influencer. Da, onda da, dobiješ da. zapravo taj nadimak. Pa mene ne smeta zato što e, ne radi se samo o automobilima. Radi se zapravo o kompletnoj tehnici. Sve je u redu dok, dok god se ti baviš s tim. Mm -hmm. Jedan od najvećih problema zapravo kad te u, u, u javnosti prepoznaju, recimo mene prepoznaju po automobilima. Okay. ok, super. Da, ali ja sam u nečem drugom, ja, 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 ne znam, doma imam 17 begonija iz Afrike, Azije ili ne znam gdje i sam je malo pričao o njima, zato što ja znam jako puno o njima. Mm-hmm. Čekaj, si ti otišao sad u botaničare? Či, čime se ti odjedanput ovoga baviš? Kakva, kakva botanika, ne? Tako da, kao što Johnny Štulić ovoga, je otišao u nizozemsku i oh, bavi se s tulipanima. Ne? Da. Evo ga, čovjek je pukao. <laughs> Znaš, nije, nije baš tako, ali ja mogu razumjeti javnost da veli, aha, ti sa to etiketiran si kao takav, u tome si najbolji i nemoj dalje niti pokušavati, jer nećeš uspjeti. Biće ti lakše da se rodiš kao neka druga osoba s drugim imenom i prezimenom i drugim izgledom u tome nego da, da si ovoga, neko tko je već poznat po, po nečemu, Ne? to sam baš htio reći da nekako ono, razumijem dosta vas koji, za koje jednostavno puno više ljudi zna od prosječne osobe, da te često vjerojatno to što ti kažeš etiketiraju, znači ti se baviš s ovim, sve drugo s čim se baviš jednostavno nije interesantno jer ovo, po ovom si poznat. Ali, o, to nije sve. <laughs> ti se baviš i s poduzetništvom i to nije baš sad ni... Postoje neke recentnije vijesti, volio bi da, da nam o tom malo ispričaš. U kakve si projekte trenutno uključen? Trenutno radim jedan projekt koji je sva sreća vezan uz automobile. Okay. Išao sam nešto što je vezano uz automobile. Projekt se zove Čiribu, odnosno napravili smo jednu, jasno to je prvenstveno start-up, sad u tijeku e, sad u tijeku ti je financijska kampanja, molim te, budem ti poslije objasniti budem ti stavio link di da uložiš pare, zato što bi ti to mogao biti izlaz, <laughs> vjerujem i jako dobar financijski. Uh, Čiribu je zapravo uh, jedna tražilica za automobile, E, odnosno alat za kupnju automobila mm -hmm. znači mene je uvijek nerviralo kad dođeš kupiti auto i uvijek ti svako želi prodati auto svako će ti prodati auto i svi sustavi na svijetu će ti htjeti prodati auto a mi smo napravili alat odnosno sustav da bi ti mogao odabrati sam svoj automobil, ne da ti ga neko, znači ako su tvoji kriteriji takvi i takvi, da će ti ispa samo Fiat 500, onda je kume moj za tebe samo Fiat 500. Ako je to Tesla 3, onda je to Tesla 3. Ja ne odlučujem o tome, nego o tome odlučuje veliki sustav, neću reći umjetna inteligencija, ali naša inteligencija koju smo ugradili unutra. Imamo dvije komponente, idu veliku bazu podataka u kojoj sad nalazi 4-5 različitih modela, i naš sustav inteligencije koji ti veli po kakvim kriterijima ti sad želiš kupiti automobil. Znači, u biti ja opalim aplikaciju i ta aplikacija na temelju pretpostavki Tako je. zna šta ja želim. Ne, ti ćeš reći aplikaciji što želiš. Hoćeš auto sa sedam sjedala, sa 300 konja i GPEG mora biti veći od 500 litara, a auto ne smije biti skuplji od 35.000 eura. Možda će izbaciti nulu. Mm -hmm. A može će ti izbaciti tri različita modela. I onda ako klikneš u treći gumb, onda će reći te automobile u Hrvatskoj možeš kupiti tamo, tamo, tamo i tamo. Radimo na tome, radimo na tome dan i noć. E, imam sjajnu ekipu od desetak ljudi uh -huh. i njima prvo moramo ovoga čestitati na, na ome. Moja je zapravo bila zamisao uh -huh. i ja nisam vjerovao da ćemo doći zapravo do ovoga. A sad kad smo došli do ovoga, idemo daleko. Sad ide da korak Jako daleko, jako daleko da. Uh, pa ja ti čestitam i na poduzetničkom pothotu i nadam se da veća. Samo da prikupimo, samo da još sredstva dobro prikupimo. Sad smo u financijskoj kampanji, mi smo start-up. Uh -huh, Ali idemo idemo van. To je najvažnije da se ovoga, krećemo odavde, idemo van, idemo u svijet. Pa ideja ima smisla, tako da ne vidim da bi negdje moglo zapet. Ajde i zapne, to je poduzetništvo na kraju krajeva. Da, tako je. Pomiriš se odmah s neuspjehom na početku i onda sve ostalo je samo sreća. Ne? Upravo tako. Da. Uh, pa s obzirom evo, da, da nam se i vrijeme bliži kraja i s druge strane ekrana je puno i mlađih generacija, neki od njih vole automobile, neki od njih vole medije, neki od njih možda vole čak i poduzetništvo, ako Bog da. Uh, koju poruku imaš za njih? S čim god da se bave, šta bi ti njima rekao, a da bi ih moglo motivirati? Gle, teško mi je reći teško mi reći, imam i djecu, pokušavam nešto pametno, na neki način, pametan način ovoga nekog uputiti. Jako je teško, znaš. Kad bi recimo samo sebi mogao dijeliti savjete, onda bi mi zapravo bilo najvažnije da se bavim s nečim čim ću se u budućnosti igrati. Uh -huh. Nešto što će mi zauvijek biti igra. To je ako to donosi novac. Uh -huh. Neko zbog takvih stvari ide u zatvor i tako dalje. Jel? Znači najvažnije je da je to nekakva plemenita igra koja može donijeti novac. Onda je to divno bez obzira na to što god je, mogu biti automobili, može biti botanika, može biti bilo šta. Međutim, i u takvim stvarima postoji ono nešto, meni je najveći problem raditi nešto što mi se ne da. Isus mm -hmm. Isuse Bože, pa to staje mjesecima sa strane. Ne da mi se to ni pipnut, niti pogledat. Tako da, ne znam, evo. Mislim da se već dao i dobar savjet. Radi ono što voliš. <laughs> postoji opet razlika. Ali da je profitabilno? Kad radiš, kad radiš ono što voliš, znači to je hobi. Uhum. A onog trenutka kad kažeš da tvoj hobi postane posao onda znači, ti se to opet više neće dati raditi uvijek, znači evo koji su ajmo reći koji su sportaši uspjeli u svom naumu evo idemo od sporta krenuti. Neko kome je to, to oduvijek bila igra. Ti imaš situaciju kada ti je teško recimo, evo meni na utrkama mi je izuzetno teško bilo na jednom brzinskom ispitu, to ti je bilo, evo sad ću ako dvije 2007. godine prvenstvo europe se vozi u zagrebu ja vodim i zadnji brzinski ispit pada kiša, svi smo na slikovima. I onak, Isuse moj mili Bože. I jedino što možeš reći, gle, je ja to sljemenska staza koju od uvijek znam? Da. Ja se ovu, ovuda uvijek vozim kad, kad su najgori vremenski uvjeti i uživam u tome, idem po boku i igram se, da. Onda se idem igrati do kraja. Uh -huh. Pobijedio sam bez problema. Ne? Ali, ali, dođeš do toga zapravo da pustiš jednostavno sve i da se vratiš onom istinskom juri sa tri godine koji je potezo ručnu. Jedino tak. I ja sam siguran da je tako i u nogometu, da je tako u bilo kojem drugom sportu. Ti u jednom trenutku kad moraš zabiti, hoćeš tricu ili ne znam šta u košarci, za kraj, gle, zaboravi sve, vrati se tamo gdje si bio, ušt, sebi jednu zagušt, tresni i onda će ona ići u koš. Ako počneš ovak lagano razmišljati o tome koliki je pritisak i što će se dogoditi ako to ne napraviš, istog momenta ovoga nisi uspio. Pitanje koje, koje je možda čekalo da bude postavljeno, a to je da se mijenja vozačka infrastruktura u cijeloj Europi. Točnije je novi zakon koji je donesen za 2035. za električna vozila u biti da će morat postati obavezna vozila u eu kako ti to komentiraš jel misliš da je hrvatska spremna da postane totalno električna ja mislim da svijet nije spreman da postane potpuno električna Znaš? prvo pa prvo evo ajmo ovako sada ne ispane da ja mrzim električne automobile ja volim električne automobile, zato što su, mislim da su sjajni. Međutim, u svoj domeni. Po meni, od 100% vozača, jedno 10% vozača njima će električni automobil. 20% vozača će im biti sjajni. Mm -hmm. Recimo, meni, meni električni auto fora, imam ga na testu i onda trebam samo otići, napraviti dva kilometra, vratiti se doma. Mm -hmm. Ne da mi se sjedati u moje auto, alnaser, klik, ovo, škljoc, prva. sjedneš u električni, čak ne moraš ni gumbić sisnu zatvoriš vrata samo ga staviš u brzinu i fiju mm -hmm. odeš jednostavniji su puno ne moraš mijenjat brzine ne moraš ništa neka ti se ne da ne da se ni meni jednostavno se moraš kretati kroz prostor na struju je to puno jednostavnije Ko kad ideš pokretnim stepenicama možeš ići pješke možeš ići pokretnim stepenicama Odlično na pokretne stepenice kopaš nosi, i boli te briga razmišljaš u svemiru ne uglavnom <laughs> da se vratimo sad nazad je li svijet spreman za to pa mislim da je to zapravo jedan, jedan veliki globalni uh, eksperiment okay. kojeg niko do sad nije napravio i ajmo na brzinu promijeniti način života. Prije sto godina je na svijetu bilo možda 2-3 milijarde. 87. godine je bilo 5 milijardi, možda milijarda ili dvije ljudi je bilo prije sto godina. Mm -hmm. Onda smo mogli raditi takve eksperimente velike. Ne? Onda se to nije odrazilo previše niti na CO2 itd. itd. Međutim, sad, koliko sad ima ljudi na svijetu? 9 milijardi? Jesmo? Ja mislim da je 9 milijardi ljudi, mi smo skakavci koji zagađuje tu planetu. I sad smo mi postali svjesni da smo skakavci, ali niko nije donio uredbu, ajmo se sad dalje ne množiti. Ili ajmo se spustiti na 8 milijardi ili na 7 milijardi. Ne možeš, nego će nas za 20-30 godina će nas biti 11 milijardi. Mi više nećemo imati niti mogućnosti proizvoditi toliko hrane u svijetu i mi sve više i više počinjemo zagađivati naš planet. Uh -huh. I naš planet, koji je jedna velika soba računaj će početi smrditi lagano. Jel? I ljudi budu, i događat će se stvari koje, ovoga, koje mi ne možemo predvidjeti uopće. A to što ćemo mi s električnim automobilima nešto usporiti, uh -huh. CO2, nema teoretske šanse. Znači, ovakva ti statistika... Mm, transport ti proizvodi otprilike oko 40%, tražio sam to sve, uh -huh. 40% CO2. Uh -huh. Ti je transport. Međutim, unutra je i cestovni transport, i brodovi, i avioni, i tako dalje, i tako dalje. A od tog silnog transporta, automobili zagađuju otprilike oko 40%. posto uh -huh. znači sad od 100% posto imamo 40%, posto pa opet 40% posto tih 40% posto i dolazimo do sve manjeg manjeg postotka koji može preći na struju uh -huh. i ne mogu svi automobili preći na struju Evo, međugradski promet ne može. Hrvatska pošta koja mora jurit ovoga od Zagreba do Splita ne bude išla na struju. Može ići, ne znam, vlakom, ovim ili onime. Mi se možemo tu po gradu voziti na struju da, bi, da ne bi udisali dizela čestice itd. itd. Za to sam uvijek. Uh -huh. Ali ovaj međugradski promet ne bude mogao funkcionirati. Drugo, infrastruktura koja će se morati zbog toga sagraditi je ogromna. Mi uopće toga nismo svjesni. Nije problem proizvesti električne automobile, nego je problem napraviti kompletnu infrastrukturu. Uh -huh. I na kraju krajeva, i na kraju dolazimo ovoga do toga da kamioni još uvijek nisu riješeni kako će ići na struju, mm -hmm. ne mogu ići na struju, oni će morati ići na vodik s tim da to još uvijek nije riješeno, brodovi i avioni. I pošto u Europu dolazi ta smjernica, Amerika još uvijek nije na čisto s tim, Kina još uvijek nije na čisto s tim. Mm -hmm. A Kina i Amerika su najveći zagađivači CO2. I kad mi 2035. godine, to je punchline sad, da, 2035. godine, kompletna Europa pređe na struju, mi smo skinuli svjetski CO2, po moje procjeni, otprilike za 1 do 2% maksimalno. Koliki je to utjecaj, zapravo? Šta, šta je Europa napravila? Pucala si u glavu. Znači, ono, samo malo, ček da uzmem evo, evo, ovak pištolj i u nogu. Zašto? Tak. europa sama po sebi, onako sad možemo politički o tome gledati, mislim da je u velikom i teškom problemu, ne? I vjerujem biti prvi da nije lako, lijepo je dati inicijativu da se nešto napravi, ali da će to biti 2035. i dalje više ne to je već ono fašizam to ne, nema, nema nikakvog smisla ne budemo ništa tim napravili ja ne mogu promijeniti ja nemam dovoljno novaca promijeniti svoj život a pošto će automobili cijena tih automobila ići u budućnosti gore zato što svi to sad počnemo raditi cijena bakra će ići gore mm -hmm. svi trebamo za instalacije cijena baterija i možda nismo izumeli sve baterija gotovo 20 2035 godina je <laughs> time, is, time is ticking time is ticking Uh, i moje razmišljanje da budu političari koji su manje više to i zakuhali da se budu vratili nazad i reći, rekli budu e dobro kao nije 2035. Uh -huh. godina. Ali problem što je autoindustrija rekla ej, ako mi moramo ići 2035. godine u elektrifikaciju, mi to moramo znati danas. I autoindustrija i kompletno promijenila svoje kormilo i rekla političari evo vam izvolite mm -hmm. što će se dogoditi? mi nećemo biti zaslužni za, za prirodne katastrofe, nemire i inflaciju. Ne bude dakle, da autoindustrija je. bila kriva zbog toga mi ćemo maknuti odgovornost sa sebe a onda ćete tek shvatiti da u tome uopće nikad ni nije bio problem. A političari probleme. se mijenjaju svake četiri godine. Mm -hmm. Ja sam danas potpisao za 2035 godinu to što će meni troškovi mog života tri puta otići gore 2040. godine mm -hmm. A može moj. Tako da to je ovo što ja sad pričam je jedna od 30 mogućnosti što će se dogoditi. Jasno. Ja velim da ne može, ne može biti dobro. Ne budu naše ono cijene pale, mi odjedan put idemo zeleno, mi sad svi zdravo živimo i odjedanput put zemlja ozdravi. Mm -hmm. Jel može? Mislim, jesmo skakavci, jesmo. <laughs> da, ali nam je dobro. <laughs> Znaš, još sam je dobro sad, ne? Jura, hvala ti puno. Hvala vam. A... Dragi naši, gledajte nas na svim našim društvenim mrežama, a mi se gledamo u sljedećoj epizodi liderova podcasta koja, kao što već znate, izlazi svakog ponedjeljka. Pozdrav!